Misija Decentrade je svojim poslovanjem kroz inovacije i unapređenja kontinuirano stvarati nove vrijednosti korisnicima proizvoda i usluga, poslovnim partnerima, zaposlenicima te društvu u cjelini. Svoje poslovanje realizuju kroz 4 segmenta, a to su veleprodaja, maloprodaja, proizvodnja i servis. Uvoznici su vrhunskog namještaja iz mnogih zemalja svijeta. Decentrade je posebno ponosan na maloprodajni salon na novoj lokaciji u kojem je smješteno i sjedište firme. Salon je ogledalo veleprodaje sa dodatkom širokog spektra, između ostalog proizvoda bijele tehnike, računarske opreme, kućnog i kancelarijskog namještaja, tepiha i itisona. U proizvodnji namještaja koriste se vrhunski materijali provjerenih i atestiranih proizvođača. Ukratko, sve što je potrebno vašem domu u DSM-u možete nabaviti po iznimno povoljnim i za domaće kupce prihvatljivim cijenama. Mi smo prije 21 godinu počeli sa radom i radili smo 20 godina na lokaciji u staroj zgradi općine. Evo, dočekali smo da sad otvorimo jedan puno veći maloprodajni objekat u kojem će biti osim maloprodajnog objekta smješteno i sjedište firme. Mi ovdje sad raspolažemo sa nekih 9200 kvadratnih metara, što je 5 puta više nego u starom prostoru, i našim kupcima ćemo moći puno više da pružimo artikala i usluga, tako da se nadam da će biti zadovoljniji nego što su bili do sad. Na staroj adresi salona Decentrade u staroj zgradi općine Kakanj kupcima će i dalje biti dostupan dio asortimana, između ostalog bijele tehnike, peći, računara i računarske opreme. Važno napomenuti je da je DSM-ovo poslovanje predano ustrajnosti na kvaliteti, sigurnosti asortimana i stalnom investiranju u nove proizvodne tehnologije.